Dobar dan, pozdrav svima. Nadam se da tehnologija funkcionira, dakle da video i zvuk se prenosi. Kao što je najavljeno, ja ću vam demonstrirati, bit ću brz, dakle, sustav e-editor koji je namijenjen, dakle, kao pomagalo pri izradi planova nove generacije. Dakle, to je sustav koji se naslanja na budući sustav e-planovi i namijenjen je stručnim izrađivačima i njihovim suradnicima da kroz kolaboraciju zajedno na tom sustavu mogu izrađivati prostorne planove nove generacije. E sad, zašto je takav jedan sustav potreban? Potreban je prvenstveno zato jer sa novom generacijom prostornih planova više neće biti CAD format, glavni format prostornog plana, nego će biti, dakle, svi prostorni planovi će biti formirani u GIS formatu. Sad, vi koji ste upoznati, GIS format je u neku ruku drugačiji od CAD formata, konkretno riječ je o jednom strožem formatu koji točno nalaže koji tipovi geometrije se smiju koristiti u određenim slojevima, koji atributi su dozvoljeni u pojedinom sloju, a isto tako, dakle, nudi nekakvu međuslojnu validaciju, da, dakle, jedan sloj može utjecati na nekakve atribute u drugom sloju. I sad, pošto je sam pravilnik, je u biti skup pravila koji propisuje izradu prostornog plana, mi smo taj pravilnik, dakle, integrirali u taj naš GIS sustav koji je nazvan e-editor i služit će, dakle, za izradu prostornih planova. E sad, sama izrada prostornog plana će u administrativnom smislu započinjati u sustavu e-planovi. U administrativnom smislu, dakle, još neće biti ni jedna linija na papiru nacrtana, nego će se prvo ići nekakva odluka o izradi prostornog plana. Nakon te odluke će ići, dakle, natječaj o odabiru stručnog izrađivača prostornog plana. Kolega Fran, čujete me? Ja vas čujem. Niste šerali prezentaciju, a pretpostavljam da vrtite prezentaciju, pa mi ne vidimo na Sad ekranu. ću, dakle, ne, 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 ekran ću, dakle, podijeliti, sad generalno samo pričam o sustavu, sad ću, za par minuta ću, dakle, Aha. preći na živu. Oprostite, Evo, mogu, oprostite, onda dakle, samo nastavite. sve je okej. Evo, samo tren, dakle, ovdje će, dakle, ću krenuti, ali čisto samo uvodno, dakle, pričam. Dakle, nakon što u e-planovima bude dodijeljen stručni izrađivač, dakle, sljedeći korak bi bio, dakle, prelazak iz e-planova u e-editor, gdje, dakle, ide sama tehnička izrada prostornog plana. I sad, tehnička izrada prostornog plana, ko ulazi u e-editor? U e-editor ulazi nekakav, dakle, voditelj stručnog izrađivača, nekakav direktor ili neki voditelj odjela. On ulazi, dakle, u editor. Dakle, bit će prijava putem NIAS-a, gdje će se, dakle, OIB-om svaki korisnik identificirati. I on kad uđe unutra, on zapravo će započeti izradu prostornog plana tako da će, dakle, se osvježiti nekakve dostupne planove iz sustava e-planovi. Sutra ćemo tu ponuditi neki plan i taj plan će, dakle, biti započet. Samo tren. Tu mene ekran nešto muči. Okay. E, sad, nakon što uđemo, sustav, dakle, nudi koje planove ja ovdje imam dostupno za pregledati. Dostupno u smislu koje planove izrađujem ili na kojim planovima sam suradnik, dakle, gdje me neko drugi uključio da mogu, dakle, prisustvovati u izradi ili u validaciji, dakle, evidenciji do sad napravljeno za taj prostorni plan. Ovdje trenutno ja vidim dva prostorna plana, to su dva pilot projekta koje imamo trenutno u sustavu. Dakle, imamo pilot projekt Trikvenice koji je napravljen i imamo pilot projekt Knegincem. Dakle, pilot projekt Trikvenice, na tom primjeru ću najbolje pokazati sve detalje. Vidite, dakle, svaki prostorni plan se sastoji od dva dijela. Sastoji se, dakle, od grafičkog dijela, gdje, dakle, mi crtamo same konkretne te linije, poligone i geometrije prostornog plana i sastoji se od tekstualnog dijela koji, dakle, predstavlja prvenstveno odrede prostornog plana. Ta dva dijela su, dakle, međusobno povezana i, dakle, proći ću taj dio, dakle, povezivanja. Sad ću, dakle, se prebaciti na taj grafički dio prostornog plana koji će vam možda biti vizualno jasnije čim se tu radi. Čim sam otvorio, dakle, ono, zoomirao, dakle, na sam obuhvata prostornog plana, to je nešto što je unaprijed definirano, to je nama okvir gdje, dakle, imamo dozvoljeno crtanje. Sa lijeve strane imamo naše stablo slojeva, koje je isto podijeljeno, dakle, u par nekakvih glavnih kategorija. Prva kategorija i glavna kategorija je sam prostorni plan, u ovom slučaju, dakle, PPU grada Crikvenice. I
ovo stablo koje je ovdje unaprijed izgenerirano, dakle, to je fiksno stablo koje je napravljeno po samom pravilniku o izradi prostornih planova. Dakle, to je nešto što korisnik ne može mijenjati, to je njemu predefinirano. Svi nazivi, sve nomenklature, sve je dakle unaprijed definirano i što je najbitnije, svi tipovi geometrije u pojedinom sloju su unaprijed predefinirani. Tako da, na primjer, mi u namjeni smijemo crtati samo poligone, dakle nekakve površinske oblike. Dok recimo u prometnom sustavu koji podrazumijeva dakle, nekakve linije, dakle su dozvoljene crtanje samo linija i eventualno dakle, poligona u smislu koridora oko tih linija. E sad, osim što će sustav dakle, ograničavati crtanje tipa geometrije, on također za pojedini objekt u nekom sloju nudi dakle, ovako neku atributnu tablicu gdje je najbitnije da mi svakom objektu dijelimo njegov kod teme. Sad, pošto je, kažem, sustav naslanja na sav pravilnik, validacijski sistem je napravljen da mi kada se nalazimo u sloju, dakle IS11 ili tiga cestovni promet, mi kad biramo kod teme, mi samo možemo izabrati dakle, jedno od ovih 8 predefiniranih kodova teme. Gdje imamo nekakve ceste lokalnog značenja, mostove, tunele, biciklističke staze. Bitna stvar je da sustav ne dozvoljava korisniku da griješi. Dakle, ima implementirane u sebi razne te neke validacije koje u biti navode korisnika da dakle, grešku u crtanju prostornog plana ne može napraviti i vodi ga po svim onim pravilima kako to pravilnik propisuje. No, vratimo se dakle, na ovu tu stablu slojeva. Dakle, to je što se tiče stabla slojeva samog prostornog plana. Ali osim te dakle, crvene rubrike, imamo tu nekakve sve ostale planove, ostale slojeve koje nam služe za kao pomagala u izradi prostornog plana. Kad pričamo pomagala, dakle, nudi se da korisnik sam diže nekakve vektorske slojeve unutra, konkretno DXF-ove koje već imate od prije spreme, znači ako imate neke prostorne planove od prije. Dakle, to su nekakve ovakve poligoni koje korisnik digao kroz DXF. Nudi se isto tako shape formata ako imate ili ako imate nekakav geopackage. Uglavnom su vektorski formati se mogu uključiti unutra i vi po tim slojima dalje možete crtati prostorni plan. Također, ako imate nekakve prostorne planove koje su u rasterskom formatu, dakle neki georeferencirani rasteri, njih također možete uključiti ovoga u e-editor i dakle po njima se pozicionirati. Sad je konkretno ovaj tu neki raster tesno stavljen dakle, za područje Čakovca, pa se ne mogu, dakle, mislim možda mogu ići gore, ali neću da ići sjeverno. I također, dakle, VMS nekakve mrežne usluge, dakle, prema ISP-u ili slično, dakle, si možete pozvati, dakle, da je da izvana pozovete neki sloj kao pomoć u crtanju vašeg prostornog plana. To je to što se tiče, dakle, vlastitih slojeva koje se korisnik može dodati. Osim tih vlastitih slojeva, postoje neki predefinirani također, dakle, koje su ponuđeni u sklopu editora. Konkretno, na primjer, riječ je ovdje o katastru. Dakle, to je živa veza prema sloju katastar koja se vuče dakle, iz DGU-a. Samo da pogasimo neke slojeve da mi tu ne bude gužno. Dakle, vuče iz DGU-a i vi imate dakle, uvijek tu aktualni katastar na koji se možete referencirati i koristiti ga kao pomoć pri izradi prostornog plana. Također postoje nekakve tu administrativne granice, dakle županije, općine, naselja, kućni brojevi, katastarske općine. Dakle, to su sve nekakvi živi aktualni podaci koji su stavljeni crtaču na raspolaganje dok crta prostorni plan. Imamo tu nekakvu temeljnu topografsku bazu, ali također dakle, imamo i tu živu vezu prema e-dozvolama, gdje također vi možete koristiti nekakve upisane stvari, dakle e-dozvole, da bi temeljem tog već postojećeg legaliziranog poligona vi nacrtali neki objekt u prostornom planu. I zadnja rubrika, dakle, su nam ti komentari, koje već i Držislav dakle, spominjao u kontekstu državnog prostornog plana, dakle, namijenjeni su kao sredstvo kolaboracije. Dakle, namijenjeno je dakle, da vi možete anotirati nekakva područja na karti i raspisati nekakvo razmišljanje o tim područjima. Dakle, ako imate neku nesuglasnost ili želite se konsultirati s kolegom, uglavnom jednostavno nekakva prostorna rasprava sa konkretnim anotacijama na kartine.
To je to što se tiče dakle tog stabla slojeva. Osim stabla slojeva, dakle, sad ćemo možda detaljnije proći kako je razrađena dakle, namjena prostora, građevinska područja, onda ćemo ići vidjeti taj tekstualni dio. Dakle, sad namjene. Dakle, stvar je nešto drugačija kad pričamo o namjeni prostora. Zašto je drugačija? Zato jer sustav kontrolira i validira kada se koja namjena smije koristiti na određeni poligon. Dakle, ovisi o tipu građevinskog područja. Samo malo. Dakle, vidite, to je na dnu možda najprije da pogledate. Dakle, na dnu imamo nekakvu validaciju prostornog plana. Trenutno validacijskih grešaka ima nula ovdje, zato jer je sve ispravno nacrtano. Međutim, bih pokazao primjer, dakle, Knegnica, gdje validacija nije tako temeljito napravljena, dakle, ima grešaka, dakle, i zaočekivate, dakle, kada neki stari plan, starije generacije idemo prenositi u novi plan, da će se pojaviti greške. Koje su to greške konkretno? Sad ćemo se na Knegnicu, dakle, prebaciti. Jer, dakle, tu primijete da to ima, dakle, nekakvim 200 i nešto validacijskih grešaka, dok za Crikvenicu koja je počišćena, dakle, na tom se intenzivno radilo, dakle, ima samo 0 grešaka. Koje greške sustav traži? Dakle, on traži greške gdje ima nedozvoljeno preklapanje unutar namjene. Što to znači? To znači da vi ne možete imati isto područje označeno sa dva tipa namjene, jer onda nije jasno definirano o kojoj zapravo namjeni se radi. Dakle, sad ćemo mi probati naći jedan takav tip greške. Evo ga, dakle, presjecanje se namjenom. Evo, ovdje ovak primjer te jedne greške. Vi možda rekli da je to stroga, možda stroga validacija, jer to preklapanje je zapravo dosta malo. Dakle, tu se radi o preklapanju možda od jednog metra. Međutim, ono što je dakle, najbitnije, dakle, tu se radi o tom GIS formatu koji je stroži format i on će vas tražiti dakle, da kad crtenja ovakva preklapanja nisu dozvoljena jer za ovo područje mi ne znamo da li se radi o šumskom području ili se radi o stambenoj namjeni. Dakle, jer se dvije namjene preklapaju. I sustav će dakle, javljati grešku sve dok se to ne ispravi. Samo ispravljanje se dakle radi kroz ovaj sustav. Sad ću ući u taj mod uređivanja. Dakle, on je sad ušao u taj nekakav, ajmo reći, CAD način uređivanja, gdje ja mogu sve te vektore koje sačinjavaju prostorni plan, mogu dakle njih označavati, imam tu nekakvu paletu alata gdje mogu dakle nešto slično AutoCAD-u dakle, korigirati te podatke, dakle, mogu pomicati točke, mogu crtavati nove stvari i nakon što sam ocrtao, najbitnije je dakle, da ja taj poligon mogu anotirati sa atributima koje ga se tiču, dakle, da dijeli po nekakvu namjenu prostora i druge ostale atribute. Za namjenu je isto napravljeno da dozvoljeno je dakle, više tipova namjene za jednu česticu. Aha, sad mišovita mi tu nije dozvoljena, samo da nađem neku česticu koja se može kombinirati. Tu imamo primjer. To vam je dakle ovaj primjer. Dakle, mi sad za ovu tu česticu imamo definirano dakle, da ona ima tri primarne namjene. Dakle, ima K1, K2 i K3, gdje svaka od tih primarnih namjena može imati svoje sekundarne namjene. Bitno je da sustav validira sve to. Dakle, ako sam već dodijelio da on ima namjenu K1 i K2, ako dodajem sljedeću namjenu, on će meni dakle, nuditi samo da mi nudi dakle, preostalu K3 kao dozvoljena koja se smije kombinirati sa već na ovima K1 i 2 koji su već postavljeni. Ne? To i dakle, sekundarne koje su dozvoljene samo uz K3. To je dakle, opet nešto ono što sam spomenuo, sustav vodi korisnika. Dakle, vodi korisnika po pravilima koji su definirani pravilnikom i ne dozvoljava korisnik da napravi grešku. Ukoliko korisnik i napravi grešku, to su neke stvari dakle, koje jednostavno se programski nisu dale ograničiti, on će javiti to u obliku ovih validacijskih grešaka dolje na dnu ekrana, dakle da je potrebno nešto ispraviti. Ali najveća poanta je, dakle, sustav je napravljen maksimalno nekako intuitivno i da ubrza i lakša korisniku proces crtanja bez
da se dozvoljava da korisnik griješi i gubi vrijeme. Dakle, to je to što se tiče namjene. E sad, dalje te slove, dakle imamo građevinska područja, sad dalje previše neću ići, nego ću preći dakle, na taj tekstualni dio prostornog plana, gdje mi dakle, svim tim geometrijskim oblicima, poligonima i to što smo nacrtali, dodjeljujemo njihove odredbe. Sad, evo, možemo već kad imamo ovaj otvoren, dakle, pogledati, imamo tu veliki gumb, dakle, koji ukazuje odredbe koje se tiču ovog poligona. I sad, on je tu meni otvorio neki tekst. I sad, za tu namjenu, šta je specifično za namjenu? Dakle, za namjenu je specifično da mi imamo predefinirane odredbe za svaki tip namjene. Tako da u ovom slučaju, ako smo mi dodijelili K1, K2 i K3, taj poligon će odmah unaprijed imati ove tu odredbe, dakle točku 19, točku 20 i točku 21, koji su po pravilniku predefinirani za tu poslovnu namjenu. I glavna poanta je da će svi prostorni planovi imati isti sadržaj odredbi za ove, dakle, kodove tema, kada se naravno uređuje PPU u ovom slučaju. Sad druge razine planova će možda imati drugačije kodove. E sad, sad ćemo otvoriti, dakle, cijeli dokument odredbi. To je, dakle, dokument odredbi koji je u ovom slučaju podijeljen, dakle, na te članke, stavke i točke. I namijenjeno je dakle, da se svi ti tekstualni dijelovi pojedinačno pridružuju objektima koji se njih tiču. Ovaj dio namjene, vidite ovaj tu komad, je zamišljen dakle, da se automatski izgenerira. Dakle, vi ćete nacrtati prostorni plan, anotirat ćete prostor, dakle namjenu ćete definirati po tim kodovima teme i vi ćete s tim stojiti dakle, svježi odjeljak. U tom trenu će se cijeli ovaj sadržaj, dakle, točke 1.1 namjena prostora, unaprijed izgenerirati sa predefiniranim tekstom za sve dakle, tipove namjena koji se koriste u vašem prostornom planu. E, a to je dakle moje specifično za namjenu prostora. Za ostale, točke tekstualnog dijela, sad negdje se nema ispunjeno pa ću morati pratiti dakle, na crkvenicu, za ostale dijelove tekstualnog dijela, vi imate pravo dakle, pisati, kao što ste do sad pisali u nekakvom Word dokumentu ili nešto, dakle, pišete te odredbe, također on će opet imati neke validacije gdje će vas pokušati navesti da vi to po nekakvom pravilu pišete, ali ćete vi pisati rečenicu po rečenicu koju će tu navesti u predefiniranu strukturu koju on traži, i nakon toga ćete taj tekst povezivati sa poligonima u prostoru. Znači, ako mi imamo nekakva tu pravila provedbe dakle, koji ima svojih 15 predefiniranih točaka koje se moraju popuniti i ima, dakle, po točkom 2 ima nekakve proizvoljne odredbe koje korisnik može dodavati i nakon što mi to imamo sve definirano, mi možemo ići, dakle, na grafički dio i u sloju, dakle, pravila provedbe dodjeljivati za, recimo, ovaj tu poligon, možemo si upaliti namjenu, možda je građevinska područja, da nam bude to lakše, možemo tu red podijeliti. E, i sad kad mi imamo ta pravila provedbe, mi kažemo odredba i ovdje dodjeljujemo za taj poligon, dodjeljujemo tekst koji se odnosi dakle, na tu našu označenu česticu. Samo to malo maknem da bude jasnije, ovako. E, dakle, sad da bi ja tu dakle, označio sav tekst koji mi se odnosi na to. Ej, koja je glavna poanta kad sve to na taj, reći, strogi jasni način definira? Glavna poanta je da vi možete na kraju dana dakle, kliknuti na nekako područje i dobit ćete jasno sve uvjete gradnje, sve odredbe koje se tiču tog prostora, namjenu i slične stvari. Dakle, prostor će biti jasno jedan kroz jedan definiran. Kažem, ovo tu što vam pokažem, dakle, crkvenicu, to je, dakle, pilot projekt u svrhu, dakle, validacije samog pravilnika, da, dakle, se istestiraju svi principi
što crtanja, što dakle propise, da li sve to definiran, da li se to može informatizirati na način kako je zamišljeno. Tako da sad se to još malo iterira, dorađuje, pa ćemo vidjeti koji su daljnji koraci. Ja mislim da je to, evo, malo sam žurio, možda bio pretehničan, ali u principu sam pokazao sve što sam planirao. Hvala vam lijepo na slušanju i evo prekidam tjednje.